navodno je prošla godina bila godina stražnica u cijelom svijetu, pa su to naravno i kod nas cure pokupile. Iako se pjevanjem bavi već 17 godina, trenutak kada je Lidiju Bačić domaća publika zamijetila dogodio se tek prije 2 godine. Promjenom glazbenog žanra u zabavnjački i pjesmom Viski Lidija je privukla pozornost. Tada je tvrdila kako će u javnom nastupu biti čedna. Moj menadžer koji inače ako vidi da je kratko, ne, skide to, obuci nešto duže. Tako da ovoga stvarno što se tiče toga, pa ne znam, bar nastojim da nije baš tako ultra kratko. No pjevačica se očito predomislila. Na nastupima i u video spotovima igra na kartu naglašenog seksepila. Odbacila je viša krpica, a nedavno se u minimalističkom donjem rublju fotografirala i za poznati muški časopis. A na tu kartu danas igra većina mladih pjevačica, tvrdi glazbeni menadžer. To je potrošna roba, nakon što se narod navikne na njezno da bude reala, dupe, nogu ili ne znam šta, da ima u nizu jednu, 3-4 odlične pjesme, da se to pokriva. Škugor se zato sa sjetom prisjeća nekih prošlih vremena koja su imala drugačija pravila. Duri Dragovićka je bila mlada, bila odlično izgledala i zgodna, vitka i lijepa i tako dalje. A s njom smo baš radili da izađe grlo i da izađe pjesma van, pa smo je zakopčavali što se kaže do grla. Danas je seksi film važniji, tako reći, nego pjesma. To su pjesme koje traju 3 mjeseca, potroši se i idemo dalje, dolazi novi spot. Može li se onda danas do uspjeha bez golotinje? Čini se gotovo nemoguće, jer ona je postala više pravilo nego iznimka. Seks prodaje pa se zato za njim poseže kada se želi biti primijećen. Zašto seks prodaje? Zbog toga što je to povezivanje proizvoda, usluga, osoba sa seksualnošću, odnosno reagiramo nesvjesno na sve ono što nam je poželjno, što nam je ugodno, što nam je atraktivno. Prvo primijećeni, a onda i zapamćeni. Svjetski trend davno je postavila kraljica popa Madonna. Kad god neko malo zašepa u njegovom poslu, onda pokušava naći nekakvu štengu više da se popne malo ili da se vrati natrag. Ljudi posežu sa svim mogućim alatima, pa tako i po cijenu žrtvovanje vlastite intimnosti. Svijet je postao prepun ljudi koji bi željeli biti slavni. A golotinja je uvijek fascinirala javnost. Danas je hiperprodukcija pjevača, muzičara i naravno jako je teško je uspjeti napraviti razliku, biti zamijećen i vrlo često nije dovoljno samo pjesma. Poznati fotograf Ivan Balić Cobra razodjenuo je brojne ljepotice bivše Jugoslavije i tvrdi 80-ih i 90-ih je razodjevanje bilo nešto sasvim drugo. Nije to tada bi nijakav razlog za nekako probijanje, za postižavanje nekakve slave, da budem poznati kroz to. Pa kako ona se slikala gola, pa šta ovo, pa šta ono. U Hrvatskoj se uz pjesmu Seksepilom počelo osvajati Prisjeća se Škugor 95. No tada se to radilo na mnogo suptilniji način. I ja jedinu osobu koju sam na Seksepil uko bila je Vlatka Pokos. A Vlatku se tada ipak nije doživljavalo samo kao zgodnu djevojku. Podsjetimo kako su ipak najveće pjevačke zvijezde poput Nine Badrić do danas ostale zakopčane. Valja zaključiti kako je velika količina i učestalost razodjevanja dovela do današnje situacije. Odnosno da golotinja jest pravila. Činjenica već 6-7 godina, pratio sam te festivale, da nisu uopće bile pitanje kakve su pjesme na festivalu, samo koje šta imao na sebi. Može li se onda uspjeti bez golotinje? Ako sam ja pjevačica, imam glas, imam svoje pjesme, imam svoju publiku. Koji to može biti razlog da ja moram njima pokazati svoju guzu, mislim, i to skoro svakodnevno. Možda je taj put teži i duži, ali jamči i dužu karijeru. Malo mašte moramo staviti onom ko to gleda, ko uživa u tom. Nek si sam zamisli ostatak.